Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, duh su i život. Iz Evanđelja po Marku. Pošto Isus nahrani 5000 ljudi, odmah prisili svoje učenike da uđu u lađu i da se prebace prijeko prema Betsaidi dok on otpusti mnoštvo. I pošto se rasta s ljudima, otiđe u goru da se pomoli. Uvečer pak lađa bijaše posred mora, a on sam na kraju. Vidjevši kako se muče veslajući, jer im bijaše protivan vjetar, oko četvrte noćne straže dođe k njima hodeći po moru. I htjede ih mimoići. A oni, vidjevši kako hodi po moru, pomisliše da je utvara, pa kriknuše. Jer svi su ga vidjeli i prestrašili se. A on im odmah progovori, hrabro samo, ja sam, ne bojte se. I uziće k njima u lađu, a vjetar utihnu. I veoma se prekomjerno snebivahu. Još ne shvatiše ono o kruhovima, nego im srce bijaše stvrdnuto. Nakon velikog čuda umnažanja kruhova i hranjenja 5000 ljudi, Marko nam u svom izvještaju donosi novo Isusovo čudo. Isus učenike šalje dalje od mnoštva, u lađu, na more, dok on sam ostaje s narodom i otpušta ih, te odlazi u goru na osamu kako bi se pomolio. Uvijek su poučni ovi evanđeoski opisi Isusa koji nakon susreta s ljudima te mnogih čuda odlazi u osamu kako bi bio sam s Bogom Ocem. To je ujedno poziv i nama da u svakom danu ostavimo vrijeme za osobnu molitvu i razgovor s Bogom kako bismo smogli snage za dane koji su pred nama. Učenici su poslušali Isusov nalog te su otišli u lađu na more. Bila je već večer, protivan vjetar, te su se učenici mučili na sredini mora, pokušavajući se domoći druge strane. Silna je bila njihova poslušnost i povjerenje u Isusa kad su ga u tim uvjetima odlučili poslušati. Vidjevši da se sprema nevrijeme, mogli su negodovati i predložiti neki bolji put, ali oni su puni povjerenja radili upravo ono što im je učitelj naložio da čine. Tako nam učenici ostavljaju primjer poslušnosti Bogu u svim nedaćama i nevoljama života. Kristovu riječ je lako slušati kad su okolnosti oko nas povoljne, ali kad je situacija teška i mučna, treba i tada ostati vjeran Kristovoj riječi te izvršiti ono što On zapovjeda. A On svoje nikada ne ostavlja same u nevolji, što nam svjedoči i ovaj odlomak u kojem Isus, vidjevši učenike kako se muče, dolazi k njima te ih sokoli da se ne plaše nevolje jer je on s njima. On je pravi vladar i sve se njemu pokorava. Tako i priroda i njezine sile slušaju njegov glas te se smiruju na njegov znak. Isus je ovo čudo mogao učiniti iz kopna budući da je bio na kopnu kad je vidio gdje se učenici muče. Mogao je iz daljine zapovjediti vjetru da se utihne i moru da se smiri te bi učenici s lakoćom onda preveslali na drugu stranu. No Isus radi nešto sasvim drugo. On dolazi među učenike. On dolazi u njihovu sredinu, među njih, i tu čini čudo. Tu, među njima. Smiruje situaciju i pokazuje učenicima svoju moć, te tako odgoni od njih svaki strah od pogibelji. To nam je svjedočanstvo da je Isus u našim nevoljama uvijek među nama. Možda ga mi ne vidimo ili ne prepoznajemo, baš poput učenika koji su mislili da je utvara. Ali on je uistinu među nama u našoj sredini. Nikada ne napušta svoje vjernike i s nama ostaje u svim situacijama. Hrabri nas, baš kao učenike, da nastavimo veslati dalje, da se ne bojimo nevolja koje nas zadese na putu. Jer tko ima Boga u svojoj sredini, ne treba se bojati ničega. Jer on uklanja svaki strah, a duši daruje mir. Budimo i mi poslušni Božjoj riječi. U svakoj situaciji budimo mu vjerni učenici,
kako bismo ga uvijek imali u svojoj sredini. On će nas, unatoč teškim situacijama, uvijek osnaživati i darivati mir kako bismo prebrodili sve napasti te sigurno stigli na drugu stranu, tamo gdje nas je on na početku našeg života uputio.